Kako bi bilo divno kada bi se svi ovako poput Tomija mogli bezbrižno igrati s novčanikom potpuno nesvjesni važnosti njegova sadržaja. Iako tek ima godinu dana, mamu jasno čeka težak posao. Kako mu objasniti da sve to nije došlo samo od sebe, već se sve to kupilo zarađenim novcem? Pojam novca kao takav on još ne poznaje, što mi je i drago. Jer ne znam, evo, plašim se toga svega, pogotovo u današnje vrijeme kad je sve tako nekako materijalistički, ajmo reći, nastrojeno ili okrenuto prema tom materijalizmu, gdje se zapravo sve plaća. Mislim da djeca spontano zapravo uče koja je uloga novca u našem životu, bez da se puno o tome priča. Naprosto tako što gledaju roditelji u različitim životnim situacijama i oni spontano uče što se sve za novac razmjenjuje. Prave vrijednosti u životu ne mogu se kupiti novcem i takvog sam mišljenja od uvijek bila i bit ću i ostaću i nadam se da ću uspjeti u tome, tako i Tomija odgojiti na taj način. Ono što je negdje najvažnije je imati prirodan odnos prema novcu, podučavati dijete tome da je to nešto što je potrebno podijeliti na različite stvari, tako da ne dolaze uvijek želje u prvi plan, čime se djeca vole rukovoditi. To je najčešće razlog zašto se neki roditelji pribojavaju ulaziti u dućane. Upravo su trgovine strah i trepet nekim roditeljima. Situacije u kojima se dijete histerično baca na pod jer mu roditelj ne može ili ne želi kupiti još jednu igračku, itekako mogu biti neugodne. Uvijek mi je to bilo, Isuse Bože, kao kada ne mogu smiriti ili kako ne mogu objasniti. Možda će se isto dogoditi meni, najvjerojatnije hoće, bar jednom. Kako ću reagirati? Razmišljala sam puno o tome, iskreno stvarno jesam. Pa ne znam, možda otići iz dućana pa mu objasniti da ono, ne možemo, pa doma sjest smireno i razgovarati. U svakom slučaju, ne znam, možda sam čak i razmislila ostaviti ga tamo pa reći ok, ti ostani pa ti vrišti koliko hoćeš. Kad se odlučiš smiriti, onda se vidimo, ne čekam te ispred blagajne. Evo, to su recimo dvije stvari koje sam mislila da ću napraviti, a sad što će stvarno biti? Ne znam. Histerični ispad se svakako ne sprečava samo svojim odnosom prema novcu. On se zapravo sprečava na taj način kako se mi ponašamo inače prema svim djetetovim željama. Ukoliko mu vrlo jasno pokažemo da su granice jasne, da postoje određena pravila, dijete će ih uvažavati i poštivati. I s tim je odmah usko vezano način na koji ćemo ga pozivati da pokaže svoje osjećaje. Da, ne možeš sada to dobiti i možeš biti tužan, možeš biti nezadovoljan, ali o tome možemo razgovarati. Što se tome bude više približavao trećoj godini, jasno će mu lakše moći objasniti čemu novac služi. No i ranije nije na odmet djeci početi usađivati radne navike i povremeno ih nagraditi. Ne mislimo pritom na iskorištavanje, već na neke sitne poslove u kući kojima vas je vaše dijete počelo kopirati, te tako stjecati malo po malo znanje i iskustvo o nagradi koja će se jednoga dana pretvoriti u novac.